Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji želim pomoći svima vama na prirodan način da zaustavite stres, anksioznost, depresiju sa jednim izvanrednim prirodnim lijekom za koji nikada ne bi rekli da radi upravo to. I ako slušate današnju emisiju do kraja, naravno da ću na kraju emisije reći točno preporučene dnevne doze ovog prirodnog lijeka kojeg mi nalazimo u našem tijelu i naziva se melatonin. I kada govorimo o samom melatoninu, on je hormon koji proizvodi epifiza, endokrina žlijezda veličine graška koja se nalazi u našem mozgu, ali ga proizvodi i probavni trakt. Često ga nazivaju hormonom sna, a pri zdravoj funkciji organizma melatonin se luči nekoliko sati tijekom noći, te upravo zahvaljujući njemu tonemo u san. Kako ljudsko tijelo slijedi ponavljajući ciklus od 24 sata, melatonin je zadužen za osjećaj pospanosti, koji daje tijelu signal da je spremno za spavanje. Generalno ovako razmišljamo, melatonin je specijalan hormon koji ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. U najvećem broju slučajeva vi ćete melatonin povezivati sa spavanjem, što je potpunosti u redu, međutim nemate zapravo jako malo saznanja da on je nevjerojatan prirodni lijek i za stres, depresiju, anksioznost i mnoge druge poremećaje našega tijela. Dok većina osoba poznaje upravo melatonin kao prirodni lijek za nesanicu, on je prirodni antioksidans, ima protuupalna djelovanja, olakšava bolove i što je bitno za današnju emisiju je prirodni depresij. Primarna uloga melatonina je održavanje 24-satnog cirkadijskog ritma našega organizma. I ono što mi otprilike znamo, dakle taj cirkadijski ritam od 24 sata znači da mi smo tijekom dana budni, da tokom noći idemo spavanje i kada taj 24-satni ritam radi kako treba našega tijela, mi smo zdrava, funkcionalna osoba, a isto tako imamo puno manji rizik od stresa, depresije i anksioznosti. Čim se taj ciklus poremeti sa lošim spavanjem, kroničnom nesanicom, u najvećem broju slučajeva imamo puno gore situacije vezano sa stresom, depresijom i anksioznošću. Ono što moramo reći, jako je bitno kad imate stres, depresiju i nesanicu, zapravo da su ta stanja kada morate prirodno riješiti. Uz nesanicu vaši problemi će biti puno gori, a da toga sami niste svjesni. Milenijama ljudi su se oslanjali na vatru i svijeće kao izvor svjetla tijekom noći. Ovo su bili blagi izvori svjetla koji su jako malo utjecali na proizvodnju melatonina i pogoršavanje cirkadijskog ritma. Jeste li ikada, moji dragi gledatelji, u životu razmišljali zašto mi u današnjem dobu, ovaj modern čovjek, toliko pati od stresa, depresije i anksioznosti? I da je to povezano sa novim načinom života koji radimo, spavamo nikad manje. Imamo nikad manje melatonina u tijelu i nikad više nismo pod stresom, depresijom i anksioznošću. Svi ovi uređaji koji vi redovito gledate tijekom dana, a još gore tijekom noći, kao što su televizija, internet i mobiteli, isijavaju nešto što mi nazivamo plavo svjetlo. To našim precima ni blizu nije bilo naravno dostupno i upravo to plavo svjetlo smanjuje razinu melatonina u vašem tijelu i imate kroničnu nesanicu. I upravo zbog toga se ne preporučuje 1 do 2 sata prije spavanja gledati u mobitele i druge izvore pravoga svjetla. Ali to danas nitko ne radi. I što se događa? Naravno da imate nesanicu jer nemilice gledate u ekrane prije spavanja. Morate shvatiti da vam se melatonin povećava u potpunom mraku, a pri svjetlu, a tako i pri danjem svjetlu ili prilikom izlaganja suncu se značajno smanjuje. Dakle, melatonin značajno raste po noći i u mraku, jer tako naša reagira epifiza i u našem organizmu, a kad se tijekom dana izlažemo što je više moguće svjetlu, i to je jako bitno i za spavanje, možda to niste znali, što više svjetla tokom dana, recimo izlaganje suncu 30 do 60 minuta, vama će dati puno bolju šansu da tijekom noći imate puno veću razinu melatonina. Dakle, želimo tokom dana svjetlo i sunce, a tokom noći želimo potpuni mrak. Onda će se situacija početi rješavati. Ono što možemo reći, san je jako bitan za naše psihičko stanje. Pomaže nam složiti misli, memoriju, prerađivati emocije. I sami znate kako se osjećate ujutro nakon dobrog sna ili kad niste spavali cijelu noć. Ovo je posebno bitno za osobe sa psihološkim problemima.
gdje su često udruženi problemi nesanice, stresa i depresije. Ima zapravo jedna posebna situacija koju vam želim danas malo sada objasniti. Rekli smo, ako ćete me shvatiti, za prirodno smanjivanje stresa, depresije, anksioznosti želite melatonina imati aktivno u samom tijelu. I u velikom broju slučajeva vi tog melatonina nemate, gdje ovog rekli smo načina života. A da bi uopće znali kako potencirati razvoj melatonina, pa potencijal svega toga smanjiti stres, depresiju, anksioznu, morate znati da sve počinje sa triptofanom, esencijalnom masnom kiselinom koju treba uzimati se u svakodnevnu prehranu. Triptofana imate u orašastim plodovima, sjemenkama, recimo zobenim pahuljicama. Triptofan je ključan za proizvodnju hormona koji se nazivaju 5-HTP, serotonin i melatonin. Ova tri hormona se potenciraju sa uzimanjem namirnica bogati sa ovim triptofanom. Prevedeno znači, oni se počinju puno više stvarati. I 5-HTP, i serotonin, i melatonin su hormoni koji su povezani sa našim osjećanjem blagostanja, sreće i zadovoljstva. I dakle, to su oni hormoni koji vama trebaju u organizmu. I zato vam treba hrana bogata triptofanom, da bi se ova tri hormona zajedno sa melatoninom u vašem tijelu manifestirali što je moguće više. Vitamin B6 aktivira proizvodnju triptofana, a triptofan pokreće rad svih ovih hormona. I da bi priča bila izvanredna, svaki dan vam treba i dovoljna količina vitamina D, da bi naše tijelo optimalno radilo ovaj proces. A gdje smo mi danas? Preko 80% osoba ima kroničan nedostatak vitamina D, jer se uopće ne izlažemo suncu i sloćenoj svjetlosti, ne uzimamo hranu, apsolutno ne uzimamo zdravu hranu, ne uzimamo hranu bogatu vitaminom B6, nema vitamina D, nema vitamina B6, nema triptofana, svi ovi hormoni koji nam izazivaju sreću, zadovoljstvo i slično su na puno manjoj situaciji. I onda nije čudo što smo pod stresom, depresijom i anksioznošću. Ono što možemo reći, prekomjerna konzumacija kofeina, alkohola, loša prehrana, konzumacija lijekova kao i pušenje cigareta utiču na smanjenje proizvodnje melatonina. S druge strane, tama, odnosno mračna prostorija, potiču mozak na proizvodnju melatonina. Uz to konzumacija namirnica kao što su banane, zobena kaša, baždeme, riža, orasi, bućine, sjemenke, ananas, višnje i ječam potiču lučenje ovoga hormona. Ovaj hormon kao takav ima nevjerojatan broj zdravstvenih blagodati, o tome vam u današnjoj emisiji neću reći, neka ću to drugi puta govoriti. Bitno mi je za današnju emisiju informacija da ukoliko želite na potpuno prirodan način smanjivati stres, depresiju i anksioznost, pokušajte konzumirati melatonin. Rekao sam, ove namirnice vam mogu potencirati razvijanje melatonina, što je super. Međutim, veliki broj vas može konzumirati melatonin prije spavanja u obliku dodataka prehrane. I on kao takav se najčešće uzima preventivno ili kad ste u takvoj fazi od 1 do 6 mg svaki dan. Općenito ću vam preporučiti okvirno oko 3 mg 2 sata prije spavanja melatonina. Imat ćete bolji, kvalitetni, dublji san, a posljedica kvalitetnijeg spavanja imat ćete puno veću koncentraciju hormona sreća, zadovoljštenja i ugode, a puno manju koncentraciju onih hormona koji izazivaju stres, depresiju i anksioznost. I zašto za Boga miloga ne bi pokušali jedan prirodan lijek kao što je melatonin? Naravno, morate voditi računa da nikako ne smijete zajednički uzimati kemijske lijekove za stres, depresiju i anksioznost i ove prirodne lijekove. Morate sami izabrati koje ćete lijekove uzimati, a za one osobe koji žele probati pravo zdravo živjeti, ovdje će melatonin itekako pomoći. Da li imate kakve iskustva sa melatoninom? Ako imate, naravno pišite, komentirajte ispod video zapisa, podijelite vaše informacije. I ukoliko želite naravno pomoći bilo kojoj drugoj osobi diljem svijeta, podijelite ovaj zapis sa vama dragim osobama. Ja ću vam još reći informaciju, ima dugi niz godina unatrag, preko 15 godina, ja sam dosta često imao problema sa nesanicom. Nisam znao točno šta se to sve događa, dok nisam shvatio da je jako veliku ključnu ulogu igra zapravo zdrav način života, prehrana i nutricionizam. Ima nekakvih 15 godina unatrag kako sam počeo značajnije izučavati režim prehrane koji se naziva isprekidani post. I upravo taj isprekidani post kasnije se u mome životu pokazao jedna od najboljih odluka koju sam ikada napravio. Ja vam zadnjih 15 godina prakticiram isprekidani post, koji za danas znam da je daleko najzdraviji režim prehrane. On je prije svega meni omogućio puno kvalitetniju šansu za spavanje. Ja otkad sam na postu
Imam super uređen, kvalitetan san, što je izvanredno bitno za reći, i da ne kažem, prije nekad smo se budili rano ujutro, čak smo ispavali 5, 6, 7, 8 sati, a opet smo se osjećali umorno. Međutim, sa melatoninom i recimo sa isprekidanim postom, ovdje značajno možete preokrenuti situaciju u svojoj koristi. I upravo bih vam htio reći jednu veliku vijest. Moja prva knjiga koja se naziva Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovječnosti, uskoro će biti dostupna svima vama da je možete kupiti. Ovih 15 godina istraživanja i primjenjivanja u radu sa mnom, sa mojim pacijentima, sam stavio u jednu knjigu. Vi ćete ovu knjigu moći kupiti u drugoj polovici 12. mjeseca, zapravo uskoro, i knjiga će kao takva biti prevedena na engleski, njemački i hrvatski jezik za početkom. Knjiga će biti dostupna u 3 različite verzije. Biće verzija tiskanog oblika, gdje ćemo iz Hrvatske slati diljem svijeta u obliku naravno paketa, a knjige ćete moći istovremeno uzeti kao e-knjige ili kao audio knjige direktno na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu. Ukoliko odete recimo na www.mariolab.eu, imat ćete aplikaciju gdje ćete vidjeti moju knjigu i možete uzeti za sebe ili za bilo kojeg od vaših recimo dragih osoba, pa želite pomoći sebi ili drugima značajno poboljšati zdravlje. A informacije kada točno knjigu ćete kupovati dobit ćete apsolutno uskoro. Vi, ukoliko sada pogledate recimo ovdje dole ispod video zapisa, vidjet ćete da postoje 4 mogućnosti, odnosno 4 razine pridruživanja našemu kanalu. Za svake od tih određenih vrsta razina dobit ćete od mene osobno specijalne pogodnosti. Za neku određenu, ajmo reći, mjesečnu pretplatu, koja može biti od manje do veće, imat ćete razne mogućnosti. Od da ćete dobivati specijalne značke vrijednosti, do specijalnih emojija. Ono što ćete u velikom broju slučajeva dobiti, što je vam mislim jako interesantno, dobit ćete specijalne video zapise i uvede u moj život samo za vas koji ste članovi ovoga kanala. Ove video zapise nitko drugi neće gledati osim vas i puno drugih pogodnosti možete pročitati naravno dole ispod video zapisa. Koji su još izvanredni prirodni lijekovi koji pomažu kod anksioznosti, stresa i depresije? Otkrite ovom video zapisu pored mene. Hvala što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.